Dragi učenici drugoga razreda srednje škole, dobrodošli na još jedan sat hrvatskog jezika u okviru teme Stvaralački krik i pobuna. Danas nastavljamo govoriti o Molijerovoj komediji Škrtac, a posebno ćemo se osvrnuti na stereotipe koji se mogu zamijetiti u toj komediji. A onda ćemo ponoviti i zavisno složene rečenice. Na ovom ćete satu analizirati značenje čestih stereotipa, pročitati tekst o stereotipima, analizirati ga, pročitati ulomke iz Molijerove komedije Škrtac, objasniti stereotipe u toj komediji, a onda i prepoznati vrste zavisno složenih rečenica, i to uzročnu, namjernu, posljedičnu, pogodbenu i dopusnu. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, pribor za pisanje i mobitel, tablet ili računalo s pristupom internetu. Za početak pročitajte i protumačite ove tvrdnje. Pretpostavljam da ste ih čuli, a i to da ste možda neku od njih nekad i upotrijebili. One glase ovako. Ljudi s visokim čelom inteligentniji su od drugih. Muškarci su manje osjećajni od žena. Škoti su škrti. Žene su loši vozači. Liječnici su podmitljivi. Osobe s prčastim nosom svadljive su i tvrdoglave. Djevojčice ljepše pišu od dječaka. Razmislite o tvrdnjama koje ste pročitali. Jesu li tvrdnje koje ste pročitali točne? Objasnite svoj odgovor. A sad odaberite tvrdnje s kojima se slažete. Sve su tvrdnje koje sam pročitala negativnog značenja. Cilj je tvrdnji koje sam pročitala uvrijediti koga. Tvrdnje koje sam pročitala potpuno su istinite. Obrazložite svoje odgovore. Vjerujem da ste zaključili da tvrdnje koje ste pročitali uglavnom nisu točne, ali su ustaljene u jeziku. Prisjetite se kako nazivamo takve tvrdnje. Nazivamo ih stereotipima. Sad pročitajte definiciju stereotipa i prisjetite se što oni točno jesu. Nakon što ste pročitali tekst o stereotipima, razmislite o njemu sljedeći smjernice. Bilješke možete zapisati u bilježnicu. Na temelju teksta oblikujte vlastitu definiciju stereotipa. Prisjetite se još kojega stereotipa koji ste čuli. Prosudite kakvu ulogu imaju stereotipi u komedijama, filmu, književnom dijelu. Zapišite svoje mišljenje. Prisjetite se neke filmske komedije u kojoj ste zamijetili neki stereotip. Opišite ga. Prisjetite se neke književne komedije ili nekoga drugog književnog dijela s komičnim elementima. Opišite ih. Siguran sam da iz vlastitoga iskustva znate da u književnim djelima koja jesu odraz stvarnosti, odnosno stvarnog života, možemo naići na razne stereotipe. Takva je situacija i s komedijom Škrtac. Na temelju ulomaka koji slijede, pokušat ćete odrediti koji su stereotipi u komediji prikazani. Prvo pročitajte ovaj ulomak iz Molijerove komedije Škrtac i iskažite svoj stav o stereotipima prema smjernicama koje se nalaze pored ulomka. Komentirajte La Flešov pristup Arpagonovoj škrtosti. Objasnite jesu li sve škrte osobe takve kakvima ih je opisao La Fleš ili je u ulomku riječ o pretjerivanju. Razmislite o suvremenom svijetu i prosudite o tome govori li se katkad stereotipno o škrtosti. Vjerujem da ste zaključili da nastojeći strogo osuditi Arpagonovu škrtost, Molijer poseže za grubom karakterizacijom lika koristeći se ironijom, groteskom i pretjerivanjem koje dovode do karikature. Možete pročitati i sljedeći ulomak. Zatim ga interpretirajte prema smjernicama. Objasnite ulogu sluge Žaka u ostvarivanju smiješnoga u ulomku. Opišite status sluga u prošlosti i današnjem društvu. Zapišite tri Žakove osobine vidljive u ulomku.
Objasnite kako je Molijer prikazao slugu naspram svojih gospodara. Siguran sam da ste zaključili da Molijer sluge prikazuje mudrijima i inteligentnijim od svojih gospodara. Žak je prikazan kao mudar, snalažljiv i spreman činiti porugu sa svojim gospodarom. U trećem je ulomku također prikazan jedan stereotip. Pročitajte ulomak, interpretirajte ga prema smjernicama i razmislite o stereotipima u njemu. Koji stereotip poznajete u ovome ulomku? Prisjetite se još kojega stereotipa o liječnicima i kojem drugom zanimanju. Molière, koji je bolovao od tuberkuloze i sam glumio u svojim komedijama, često je ismijavao liječnike. To je najprimjetljivije u njegovoj komediji Umišljeni bolesnik. Nakon što ste uspješno zamijetili neke stereotipe u Molijerovoj komediji, siguran sam da biste se mogli sa mnom složiti u sljedećoj tvrdnji koja je iskazana ovom rečenicom. Molijer se poslužio brojnim stereotipima da bi u svoju dramu unio smijeh. Vaš je zadatak odrediti kakva je ta rečenica po sastavu. Prepoznali ste sigurno da je riječ o složenoj rečenici. Sad potvrdite predikate i odredite koja su rečenica glavna, a koja zavisna. U toj su rečenici dva predikata. Poslužio se i unio bi. Glavna od zavisne su rečenice odvojena je veznikom da. Odredite vrstu zavisne su rečenice. Zaključite što je izrečeno zavisnom surečenicom. Uzrok, posljedica, namjera, pogodba ili dopuštanje. Uz predikat iz glavne surečenice, poslužio se, možemo postaviti pitanje s kojom se namjerom Molière poslužio. Poslužio se s tom namjerom da bi u svoju dramu unio smijeh. Stoga kažemo da je ta zavisna surečenica namjerna rečenica. Sad proučite sadržaj na poveznici i povežite rečenice s njihovom vrstom s obzirom na odnos zavisne prema glavnoj. Proučit ćete sadržaj u uzročnim, posljedičnim, pogodbenim i dopusnim rečenicama na sljedećoj poveznici. Zapisat ćete i bilješke o tim rečenicama. A onda povežite rečenice s vrstom koje pripadaju. Riječ je o sljedećim četirima rečenicama. Arpagon je bio toliko smiješan da su se svi smijali do suza. Iako je bio tvrdoglav, Arpagon je na kraju popustio. Ako želite da Arpagon bude miran, ne spominjite blago. Arpagon je bio izvan sebe jer su mu uzeli blago. A ponuđene rečenice jesu sljedeće. Uzročna, pogodbena, posljedična, dopusna. Sada možete povezati rečenice s vrstom kojoj pripadaju. Provjerite jeste li točno povezali rečenice s njihovom vrstom. Rečenica Arpagon je bio toliko smiješan da su se svi smijali do suza, posljedična je rečenica. Iako je bio tvrdoglav, Arpagon je na kraju popustio. Riječ je o dopusnoj rečenici. Ako želite da Arpagon bude miran, ne spominjite blago. Riječ je o pogodbenoj rečenici. Posljednja rečenica, Arpagon je bio izvan sebe jer su mu uzeli blago, uzrašna je rečenica. Za još malo vježbe, vrsta zavisno složenih rečenica o kojima smo malo prije govorili, riješite zadatak na poveznici. Otvorite poveznicu i riješite taj zadatak da biste provjerili razinu poznavanja zavisno složenih rečenica. Na kraju prosudite o svome znanju. Odredite razinu svoga poznavanja zavisno složenih rečenica na temelju dvaju zadataka koje ste riješili.
Odaberite brojku koja opisuje vaše poznavanje gradiva. Evo i nekoliko zadataka za samostalan rad. Od ponuđenih triju odaberite jedan. Razgovarajte sa svojim ukućanima ili prijateljima o stereotipima. Uočite koji se najčešće pojavljuju i tko što se u njima spominje. Potom proučite značenje riječi predrasuda i odredite koja je razlika između predrasuda i stereotipa. Zapišite kratke bilješke. Zapišite popis stereotipa za koje ste čuli u svakodnevici, u medijima, književnim ili medijskim tekstovima koje ste pročitali. O svakome stereotipu zapišite svoje mišljenje tako da upotrijebite jednu zavisno složenu rečenicu. Možete napisati bilo koju zavisno složenu rečenicu. Toj rečenici odredite vrstu. Zamislite da ste novinar, odnosno novinarka. Napišite kratko izvješće nakon zamišljenog razgovora s Arpagonom. U izvješću upotrijebite barem 5 zavisno složenih rečenica. Odredite im i vrstu. To je sve za današnji sat. Srdačno vas pozdravljam.